mezar. Na lijepo mjesto ovdje u moje selo. Sad ću vam objasniti ko je ovo. Ovo je mezar mog rođaka, Rahmetli, što je umro. On je bio prvi borac što je umro u prve sukobe ovdje u moje selo, kad je bio rat u 92. ovdje. Njegovo ime je Halid Pezer Rahmetli i on je imao samo 18 godina. Samo 18 godina. I kažu da je on bio toliko visok, znači ono malo neobično visok. I bio je hrabar, naravno da je bio hrabar. Ja sam beba bio tad. Pogledajte kako je ovo fino mjesto ovdje. Pored ove naše lijepe džamije. Imam ja i njivu neđe ovdje blizu. A i ova džamija je bila srušena. U stvari imamo mi dvije džamije ovdje u moje selo. Ja sjećam da sam vidio jednu džamiju, ne znam da li je ova ili donja. Ja sjećam kad sam bio mal. Ja to sjećam. Oba dvoje ove džamije su bile srušene. Ali stvarno sam ponosan na mog rođaka Rahmetli. I stvarno mi je drago da su napravili ovaj mezar samo za njega. Tako baš sam ponosan na njega. Mašala lijepi. Jaka džamija. Slike kada je bila srušena džamija, vidite. Što teče. Mašala, vidi vodi vjerovatno. Pogledaj ljepoti. Hvala vam što ste gledali. Salam alejkum. Pozdrav svima. Čuvajte se. Allah imanite.